Dobar večer, poštovani gledatelji. Ja sam Ilija Jandrić. Počinje dnevnik N1 televizije. Državni vrh na sjednici Vijeća za nacionalnu sigurnost raspravlja o stanju informacijske sigurnosti u državnim institucijama. Premijer ipak tvrdi da nije bilo riječi o aferi Hotmail. U dnevniku još pogledajte. U Dubrovačkoj bolnici liječi se pacijent za kojeg se sumnja da je obolio od ospica. Prijeti li Dubrovniku epidemija s obzirom na to da je procijepljenost djece u tom gradu tek oko 40%. Završeno prikupljanje potpisa referendumskih inicijativa za poništenje ratifikacije Istanbulske konvencije i za promjenu izbornog sustava. Organizatori će broj prikupljenih potpisa objaviti sredinom tjedna. Za sad kažu da su blizu potrebnih 378 tisuća. Završne riječi na suđenju Zdravku Mamiću i suradnicima zbog izvlačenja novca iz Dinama. Mamić zamolio sudca da bude pravedan. Politička kriza u Italiji nakon što je propao pokušaj pokreta 5 zvijezda i desničarske lige da sastave vladu, predsjednik Mattarella mandat dao bivšem ekonomistu MMF-a Carlu Cottarelliju. Stanje informacijske sigurnosti u državnim institucijama, odnosi sa susjednim državama i moguća nova migrantska kriza. Teme su o kojima je jutros u uredu predsjednice raspravljao državni vrh na sjednici Vijeća za nacionalnu sigurnost. Na Pantovčaku je naša reporterka Katarina Brečić. Katarina, očito je bilo riječi o elektroničkoj komunikaciji državnih dužnosnika, no premijer tvrdi da nisu razgovarali o aferi Hotmail. Kako to? Pa sudionici tog Vijeća za nacionalnu sigurnost i službeno i neslužbeno uvjeravaju nas da nije bilo riječi o samoj aferi Hotmail, samo o sigurnosnim aspektima korištenja privatne pošte, a znamo da je za pisanje Lex Agrokora potpredsjednica vlade, odnosno bivša potpredsjednica Martina Dalić koristila svoju privatnu Hotmail adresu. Predsjednica Republike, kada je prije 10 dana rekla da će od premijera tražiti sjednicu Vijeća za nacionalnu sigurnost, rekla je da je zabrinuta stanjem. Isto tako rekla je, pitala se kako to da su dužnosnici, ozbiljni ljudi koristili Hotmail i druge privatne mail adrese sa servera koji se nalaze u inozemstvu. Zaključak današnje sjednice Vijeća za nacionalnu sigurnost je da treba donijeti preporuke, pa čak i zakonski okvir prema kojem će u buduće dužnosnici komunicirati kada se radi o takvim stvarima. Predsjednik vlade na sjednici Vijeća za nacionalnu sigurnost. Sazvana je na traženje predsjednice Republike zbog afere Hotmail. Državni vrh s vodećim ljudima sigurnosnih službi našao se za istim stolom nakon što je Kolinda Grabar-Kitarović izjavila da je zabrinuta trenutnim stanjem i činjenicom da je bivša potpredsjednica vlade s takozvanom skupinom Borg komunicirala privatnim mailom. Pa, gledajte, zabrinuta sam oko nekih elemenata, međutim, ono što mogu reći je da smo zadužili tajne službe od SOE-ve, SOE preko OTC-a, Ureda Vijeća za nacionalnu sigurnost, da se izrade posebne mjere, preporuke i zakonodavni okviri za korištenje kako raznih medija kojima se služimo u komunikaciji, tako i za sigurnost svih klasificiranih informacija. Sve je bilo dobro. Ajde, molim vas, malo me pustite. Premijer nevoljko odgovara na pitanje o čemu se razgovaralo, te kaže o informacijskoj sigurnosti, ne i o aferi Hotmail. A ne smijem kazati. Sjećate se ono iz Veloga Mista? Ne smijem ništa reći. Bio je odličan sastanak, sve smo dogovorili po sve tri teme. Biće i priopćenje. Je li bilo određenih propusta od strane sigurnosno obavještajnih službi? Ne, nije to bio predmet sastanka. Jeste li vi objašnjavali svoju poziciju u toj aferi? Je li se od vas tražilo kako objašnjenje? Ne. O ulozi premijera ponešto zna i ravnatelj sigurnosno obavještajne agencije. Zadatak da razjasni situaciju dobio je od DORH-a. Izvješće podnosi članovima Vijeća za nacionalnu sigurnost. Pa mi kontinuiramo, izvješćavamo, tako da što se našeg rada tiče, ništa neobično. Ostali sudionici sastanka gotovo bez komentara. Kako je bilo na sjednici Vijeća za nacionalnu sigurnost? Odlično. Dobili ste izvješće i priopćenje. Slavimo danas rođendan pobjedničke Hrvatske vojske. I danas slavimo rođendan pobjedničke Hrvatske vojske. Osim o informacijskoj sigurnosti zbog načina na koji se dopisivala skupina Borg oko Agrokora, iza zatvorenih vrata razgovaralo se i o odnosima Hrvatske sa susjednim zemljama i migracijskim kretanjima. Katarina Brečić, N1 Zagreb.
Katarina, jesu li se predsjednica i premijer dogovorili možda o sazivanju posebne tematske sjednice vlade o demografskoj obnovi, što je već više puta predsjednica tražila i najavljivala? I na današnjoj sjednici Vijeća za nacionalnu sigurnost, ali i prije tjedan dana kada se susrela s premijerom Plenkovićem, predsjednica je od njega tražila sazivanje te zajedničke sjednice vlade. Predsjedničine mjere za demografsku obnovu spremne su, no čini se da zelenog svjetla iz Banskih dvora i dalje nema, barem ga nema za sad. Evo što su rekli i predsjednica i premijer na tu temu. Načelno smo razgovarali, ja sam mu predložila sazivanje sjednice vlade, međutim to jest bilo u uvjetima kad smo prvenstveno razgovarali o Agrokoru i rekao sam ćemo i dalje razgovarati. Danas najavila sam mu, šaljem pisani prijedlog. Ja bih doista voljela da to napravimo u sinergiji jer držim da je demografija ključno državno pitanje. Demografska pitanja su važna, razmatrat ćemo tu temu sa svima koji su dobro došli. Kad dođe vrijeme, tome ćemo govoriti. Predsjednica Republike službeno je u vladu poslala zahtjev za tom zajedničkom sjednicom vlade. Još uvijek čekamo potvrdu iz ureda premijera. Jesu li zahtjev predsjednice i primili? Uživo s Pantovčaka izvijestila je Katarina Brečić. U Dubrovačkoj općoj bolnici u petak je hospitaliziran pacijent za kojeg se sumnja da je obolio od ospica. Riječ je o 34-godišnjem muškarcu iz Stona koji je porijeklom s Kosova. Protekla 2,5 tjedna boravio je na Kosovu te se sumnja da se upravo tamo zarazio. Serološka potvrda nalaza koji je poslan na analizu u Zagrebu trebala bi biti poznata sutra. Odmah po dolasku u bolnicu pacijent je stavljen u izolacijski nadzor. U tijeku je epidemiološka obrada svih osoba koje su bile u kontaktu s pacijentom, objavio je Zavod za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije. Razlozi za strah od epidemije su opravdani s obzirom na podatak da je procijepljenost djece na jugu Hrvatske izrazito niska. U Dubrovniku je tek 40%, dok je u Dubrovačko-neretvanskoj županiji 65%. Bolesnici su najviše mogu zaraziti druge. Upravo u ovom periodu kataralnom, kada bolesnik kašlje, kiše, de facto ima simptome upale gornjeg respiratornog sustava i 3 dana osipa. Zato je važno cijepiti djecu. Cijepljenje je kroz povijest zadnjih 60-70 godina spasilo stotine milijuna života. U dvorani Vatroslava Lisinskog u Zagrebu održana je svečana akademija koja je okupila cijeli državni vrh u povodu obilježavanja 27. obljetnice ustroja Oružanih snaga Republike Hrvatske, Dana Hrvatske vojske i Dana Hrvatske kopnene vojske. Tom su prilikom uručena promaknuća najvišim časnicima i nagrade najuspješnijim sudionicima natjecanja Memorijal bojnik Davor Jović, natjecanje prvi za Hrvatsku. Ministar obrane Damir Krstičević pripadnicima Oružanih snaga čestitao i zahvalio na svemu što čine u ispunjenju zadaća. Ponovio je da je vojska jamac sigurnosti. Pa čestitam rođendan pobjedničkoj Hrvatskoj vojsci. Hrvatska vojska se razvija, moderniziramo vojsku i danas smo jamac slobode, sigurnosti u Republici Hrvatskoj. Kritički govor Davora Ive Stiera na subotnjem saboru HDZ-a i praktična najava da je spreman preuzeti stranku i dalje izaziva reakcije. No kod čelnih ljudi HDZ-a danas zavjet šutnje. Bivša predsjednica HDZ-a Jadranka Kosor procjenjuje da Stier neće odmah rušiti Plenkovića, nego će strpljivo čekati svoju priliku. Pitanja o stanju u HDZ-u i Davoru Ivi Stieru premijer danas izbjegava. Stanje u HDZ-u. Vrhunski. Bojite li se da će Stier se otet kontroli? Ništa rječiti ni drugi HDZ-ovci. Je li alarmantno stanje u HDZ-u? Vidite ove crvene beretke, to je snaga i moć. Kako je stanje u HDZ-u? Pobjednički. Samo evo kratko, koliko ste zadovoljni stanjem u HDZ-u? Danas je dan pobjedničke Hrvatske vojske. HDZ pobjednik. Danas čestitan dan pobjedničkoj Hrvatskoj vojsci. Željko Reiner ipak uvjerava, sabor stranke prošao je u odličnoj atmosferi, HDZ je homogen.
samo što su neki nabrijavali prije sabora i pokušavali stvari javiti da će, ne znam, biti nekakvih raskola ili nečega, i mislim da su ostali razočarani nakon toga. No ipak, Štirov govor o klijentelizmu naišao je na brojne reakcije, pa se tako na njega osvrnuo i general Ante Gotovina. Mi za to, postoje za to institucije u državi koje se trebaju brinuti o tome. Mi možemo misliti, ali možemo samo misliti, a na njima je da rade. Dobro, ide li Hrvatska dobrom smjeru? Pa nadam se. No ima li Stier hrabrosti krenuti u rušenje Andreja Plenkovića? Sigurno da ga Stier neće rušiti nekim razarajućim sredstvima. Vjerojatno će se on sada ponovo malo povući, ali onda znači kad dođe to vrijeme, za 2 godine ili prije, da će on biti tu, kao što je rekao, ja sam spremna, jeste li vi? I HDZ-ovi veterani svjesni su da Štirov govor nije bio bezazlen. To može biti kritika, može biti dobronamjerna kritika, može biti ambicija pojedinaca. U svakom slučaju ja se nadam da će brod koji se zove HDZ ploviti ili sa jedrima ili bez jedara, ali u svakom slučaju ostaće na površini. Brod HDZ-a možda će plutati, ali teško da će ploviti dok vjetar konkretnije ne napuni Plenkovićeva ili Štirova jedra. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Završeno je prikupljanje potpisa referendumskih inicijativa za poništenje ratifikacije Istanbulske konvencije i za promjenu izbornog sustava. Organizatori će broj prikupljenih potpisa objaviti sredinom tjedna. Kažu da su blizu potrebnih 378 tisuća. Ne isključuju ni nove inicijative, a jedna od njih mogla bi biti zabrana pobačaja. Rok je istekao, prikupljanje potpisa završilo je, a rezultati koji će otkriti hoće li do provedbe dvaju referenduma doći, bit će objavljeni krajem tjedna. Ne želimo izlaziti sa nekakvim projekcijama, nego želimo biti transparentni, jasni kao što smo bili do sada, i građanima Republike Hrvatske dati baš nekakvu preliminarnu brojku s kojom onda stvarno možemo, za koju stvarno možemo stajati. No bez obzira na ishode, narod odlučuje, od ustavnih tužbi ne odustaje. Smatraju da je njihovoj inicijativi ukradeno nekoliko dana za prikupljanje potpisa u Rijeci i Samoboru, gradovima koji ispočetka nisu dali dozvolu za korištenje gradskih štandova. Ono što bih sad već u ovom trenutku želili da građani Republike Hrvatske znaju, da smo uistinu u tim gradovima bili opstruirani i da nam je strašno žao da u ovom demokratskom i pluralističkom društvu u kojem živimo i na koje se svi pozivamo, da građani Rijeke i Samobora se jednostavno nisu mogli izjasniti. Prozivaju i ministra uprave Lovru Kuščevića. Nije napravio apsolutno ništa, a obećao je u svome intervju u Večernjem listu da nas Ustavom i zakonom zaštiti, nas građane, volontere koji smo prikupljali sve te potpise. Imate takvu situaciju, moramo jednostavno reagirati sa ustavnim tužbama. I inicijativa Istina o Istanbulskoj nada se dobrom rezultatu, no posljednjeg dana prikupljanja potpisa njihova volonterka suočila se s napadom alkoholiziranog muškarca kojeg je policija zatim i privela. Mnogi tu situaciju smatraju kontradiktornom s obzirom na to da se ona zalaže upravo za poništenje Istanbulske konvencije. Iz inicijative poručuju: Istanbulska konvencija gdje god je uvedena u druge zemlje koje su ratificirane, ali već prije više godina, nigdje nije smanjeno nasilje. Dakle, ona je potpuno neučinkovita u tom smislu, barem sudeći po rezultatima u drugim zemljama. Svi prikupljeni potpisi u ovim trenucima iz svih dijelova Hrvatske putuju prema Zagrebu, gdje će se oni prebrojati, a onda i objaviti prvi rezultati. Bez obzira na uspjeh ovih inicijativa, do kraja godine ove udruge mogle bi pokrenuti i prikupljanje potpisa za restrikciju zakona o pravu na pobačaj. Ono što ja mogu reći u osobno ime, a vjerujem da to mišljenje dijeli i dijele i članovi naše inicijative, je da svaki život treba štititi, i to od samog začeća. Ali što to znači? To je možda čak jedna od sljedećih tema javne rasprave. Gdje možemo li očekivati neki referendum i o tome? Pa možda da. Evo, mi smo sad jako umorni od ovog sada referenduma, moramo malo predahnuti, onda ćemo dalje vidjeti. Prema odluci Ustavnog suda, Sabor do ožujka iduće godine mora donijeti novi zakon o pravu na pobačaj, no on ne smije, kako je već objasnio predsjednik Ustavnog suda, biti restriktivan i zabraniti ženama pravo na taj izbor. Ivana Kopčić, N1, Zagreb. Sve više se priča o produljenju roka za konačnu nagodbu u Agrokoru. Izvanredna uprava predstavila je nacrt nagodbe, ali s mnoštvom zagrada koje tek treba popuniti brojkama. Novi ministar gospodarstva Darko Horvat u razgovoru za N1 kaže da će sve biti riješeno u manje od mjesec dana. Prizna ipak da 10. srpnja vjerojatno neće označiti i kraj izvanredne uprave.
Izvanredna uprava sve procese oko nagodbe imat će završene do 26. lipnja, dakle za nepunih 30 dana, a do 10. srpnja trebalo bi ukloniti sve nesuglasice, za N1 kaže novi ministar gospodarstva. No to ne znači da priča s izvanrednom upravom tu završava. S time da moramo biti svjesni činjenice, dakle i 10. ili dan prije, ili koji dan prije, ako se i nagodba dogodi, ta nagodba i problem rješenja neće biti na stolu 11. Dakle, kompletni set dokumentacije ide na Visoki trgovački sud, reakcija Visokog trgovačkog suda. Dakle, taj proces će sigurno trajati do kraja godine, ako ne možda i dalje. To se da zaključiti iz upravo predstavljenog nacrta nagodbe, u kojoj su ostavljene praznine za sve ključne brojke. Iz nagodbe ispada da je ostvarenje nagodbe, iz ovog nacrta, da ostvarenje nagodbe nije njenim glasovanjem ili njenom potvrdom na sudu, nego je zapravo kada sam dužnik, u ovom slučaju izvanredna uprava kojoj se praktički u nedogled na taj način produžava mandat, kaže da su svi uvjeti nagodbe i ispunjeni. A to se neće dogoditi tako brzo. Po ovome kako je sada predloženo, zapravo izvanredna uprava bi mogla trajati narednih 8 godina, toliko treba da se isplate svi razlučni vjerovnici. No iako ga decidirano ne isključuje, Horvat nije sklon produljenju roka. Ja sam siguran kada bismo mi i za godinu dana produžili ovaj period, razgovori bi trajali, karakterno bi bili potpuno isti. No ne dogovorili se Peruško, odnosno ne popustili ucjenama Adrisa, Agrama, Franka, koji osporavaju tražbine ili jamstva, ključni financijski investitori neće imati pravo glasa, a Agrokorove tvrtke neće moći biti prikazane kao insolventne, čime pada ovaj model nagodbe. Možda pretpostaviti da je cijena tog dogovora barem 100 milijuna eura. Iz džepova Sbera, VTB-a ili Zagrebačke banke ili Knightheada treba biti preseljeno 100 milijuna eura u džepove Adrisa i Agrama da bi se išlo dalje. Neki stručnjaci predlažu resetiranje, odnosno produljenje roka, no čini se ipak u većini vjeruju da će do 10. srpnja pošto poto biti izgurana nekakva nagodba, za kojom će se onda godinama vući repovi. To je stvar političke procjene. Meni se iz ove perspektive čini da je vrlo neizvjesno da će nagodba se moći dogoditi do 10.7. Istovremeno nezadovoljnici, oni koji su nezadovoljni, ti će tužiti svakako. A sada kada smo već ušli u taj proces, mislim da ga treba dovršiti. Sad više nema natrag, mislim, šta sad možemo napraviti? Današnja vrijednost te imovine je 20 milijardi kuna, a dugovi su 55 milijardi kuna. Dakle, to je jednostavna matematika. Prodajom dijelova imovine ne bi se mogli namiriti ni sa 20%. Nagodba je zapravo jedino rješenje, ja ga zapravo ne vidim nekog drugog rješenja, zbog toga će vjerovnici vjerojatno pristati. I ja vjerujem da će tim koji u ovom trenutku je na čelu te prinudne uprave završiti posao do kraja i da ćemo mi 10.7. imati nagodbu. Koliko dugo će pak ostaci grupe Borg biti vidljivi u Agrokoru, ovisit će prvenstveno o vjerovnicima. No malo je vjerojatno da će vlada nakon tog datuma moći tako lako oprati ruke od bilo čega što će se u toj kompaniji događati. Ivan Hrstić, N1 Zagreb. Bivši šefovi Jugoslavenske tajne službe Josip Perković i Zdravko Mustač pravomoćno su osuđeni za političko ubojstvo hrvatskog emigranta Stjepana Đurekovića počinjeno 1983. na domak Minhena. Kako doznaje Jutarnji list, njemački savezni vrhovni sud odbio je njihove žalbe na prvostupanjsku presudu te im je potvrdio kaznu doživotnog zatvora. Perković i Mustač krivima su proglašeni prije nepune 2 godine na Visokom zemaljskom sudu u Minhenu, gdje je protiv njih vođen kazneni postupak, a njihove žalbe na tu presudu Savezni njemački sud jednoglasno je odbio na sjednici održanoj 2. svibnja ove godine. Na Županijskom sudu u Osijeku privodi se kraju suđenje Zdravku Mamiću i suradnicima koji USKOK sumnjiči da su nezakonito izvukli milijune iz Dinama. Danas su tužitelji obrana iznijeli svoje završne riječi. U Osijeku je proces pratio Ivan Skorin. Ivane, što smo mogli čuti u završnim riječima? Tužitelji su temeljito u više od sat vremena izlaganja svoje završne riječi ponovili kako svi dokazi koje su oni iznijeli vezano za ugovore Luke Modrića sa Dinamom, Dejana Lovrena sa Dinamom, kao i njih dvojice sa Zdravkom Mamićem, dokazuju upravo ono što se okrivljenicima stavlja na teret, kako je Zdravko Mamić ciljano, kako je imao namjeru izvući novac sa računa Dinama u svoj privatni džep.
Obrane svih okrivljenika ponavljale su iste stvari koje smo mogli čuti do sad, kako je sve to unutar uzusa nogometnog biznisa, kako se radi o legalnim transakcijama i kako tu nema ništa sporno, te kako nema štete za sam Dinamo. Evo više u prilogu. Za hrvatske pojmove u rekordno brzom roku u 13 mjeseci osječkog suđenja ispitano je više od 80 svjedoka, analizirani su brojni dokazi, iznešene obrane, djelomično izmijenjene optužnice, a presuda stiže sljedeći tjedan u srijedu 6. lipnja. Znakovit datum, 10 dana prije prve utakmice Hrvatske na svjetskom prvenstvu u Rusiji. Ne smatram se. Danas su na redu bile završne riječi. Inače samozatajni tužitelji za nastup su se očito dugo i dobro pripremali. U startu kreće rušenje temelja Mamićeve obrane. Nije da ne znamo kako funkcionira nogometni biznis. Znamo jako dobro, ali ono što je Mamić radio je krađa, poručili su. Uopće nije sporno, a niti nezakonito da klub, u ovom slučaju nogometni klub Dinamo, daje pravo pojedinom igraču na dio transfernog obeštećenja u slučaju njegovog transfera u drugi klub. Međutim, ono što je sporno i nezakonito jesu slučajevi kada se to pravo na podjelu transfernog obeštećenja daje samo formalnom igraču i to nakon što je on otišao iz nogometnog kluba Dinamo, a sve kako bi taj igrač u cijelosti ili u pretežitom dijelu novčana sredstva koja mu se s te osnove isplaćuju od nogometnog kluba Dinamo proslijedi okrivljeni Zdravku Zoranu Mamiću i članovima njihove obitelji. Smatramo da je tijekom dokaznog postupka dokazano da je okrivljeni Milan Pernar za donošenje nezakonitih rješenja u korist Zorana Mamića primio mito, a Zoran Mamić za donošenje tih rješenja isto dao. Tako su izvukli 116 milijuna kuna iz Dinama, utajili 12 milijuna kuna poreza i zato USKOK poručuje sudu. Ovdje se ne smije donijeti nikakva uvjetna kazna, traži se bezuvjetni zatvor. A Mamićevi odvjetnici opet s istom obranom, štete nema jer nitko u Dinamu ne traži novce natrag. Počinika u ovom kaznenom postupku nema jer ga nema. Ovakva teza da se nešto poduzima u cilju da Zoran Mamić zadrži novce, a čime bi Dinamo izbjegao plaćanje poreza na drugi dohodak, je neodrživa, nemoguće. Održiva je, moguća i oštećenika ima, to je Dinamo, smatraju tužitelji. Jer Mamić je ciljano koristio probrane igrače kao protočne bojlere kroz koje je prolazio novac sa službenog računa Dinama u privatni obiteljski džep. Maksimalna predviđena kazna za ovo kazneno djelo, 10 godina zatvora. Ivan Skorin, N1 Osijek. Treba samo ponoviti kako ova brzina postupka u Osijeku nije došla sama od sebe. Sudac Darko Krušlin u nekoliko navrata je odbacivao podneske samih timova obrane koji bi donekle odugovlačili sam proces. Zato se baš i ovdje sve odvilo tako brzo. Podsjetimo, u 13 mjeseci od početka postupka će se sljedeći tjedan donijeti presuda. Recimo još samo da je i na onom prošlom ročištu kao i danas su bile pojačane snage sigurnosti na samom sudu, puno veći broj pravosudnih policajaca. To je sve zato što je Zdravko Mamić u jednom intervju prije mjesec dana rekao je kako će počiniti samoubojstvo ukoliko bude proglašen krivim, tako da je zavjerovati da će na samom izricanju presude također biti pojačane mjere. Suđenje u Osijeku pratio Ivan Skorin. Italija ide prema novim izborima. Najduže posljeratno razdoblje bez vlade u Italiji kulminiralo je odlukom talijanskog predsjednika Sergia Mattarelle da ne potvrdi predloženog ministra financija Paola Savonu, otvorenog protivnika članstva u eurozoni. Mattarella je danas mandat za sastav vlade povjerio ekonomskom stručnjaku Carlu Cottarelliju, a lideri pokreta Pet zvijezda, orijentiranog protiv tradicionalnog političkog establishmenta i protumigrantske desničarske lige, najavili su izglasavanje nepovjerenja. Talijanski predsjednik Sergio Mattarella u obraćanju naciji rekao je kako je postupio prema ustavu i zakonima. Niko ne može reći da sam blokirao stvaranje vlade koju su nazvali vladom promjena. Naprotiv, pratio sam taj pokušaj s velikom pozornošću, čekao sam što je moja dužnost u nedostatku parlamentarne većine. Složio sam se s prijedlogom svih ministara osim onog financija, jer je njegovo ime izazvalo uzbunu u financijskom svijetu. Tražio sam nekoga ko ne podržava liniju koja bi mogla isprovocirati izlazak iz eurozone.
Bivši dužnosnik MMF-a koji zbog zalaganja za rezanje javnih troškova nosi nadimak Škare, imenovan je prijelaznim premijerom sa zadaćom da pripremi izbore i sastavi državni proračun. Neću se kandidirati na izborima, tražit ću to i od svih ljudi koje ću predložiti za ovu prijelaznu vladu. U ovom razdoblju vodit ćemo računa o našim javnim financijama. Dijalog s Europom u obrani naših interesa mora biti konstruktivan, jer mi smo jedan od osnivača Europske unije i naš nastavak sudjelovanja u eurozoni je ključan. Novi izbori koji bi se trebali održati do kraja ove ili početkom iduće godine imat će dakle i novu bitku koja će se voditi oko talijanske uloge u Europskoj uniji i članstva u eurozoni. Četvrtu ekonomiju eurozone muči ogroman javni dug. Analitičari su bili skeptični da će desno-populistička vlada svojim najavljenim mjerama doprinijeti novim potresima talijanske ekonomije. Lideri pokreta Pet zvijezda i Lige, dvije stranke koje su osvojile najveći broj glasova i nakon dva mjeseca dogovorila se o formiranju vlade, reagirala su ljutito. Rekao je, neće biti vlade. Radili smo ni za što. Imaćemo tehničku vladu. Pa pitam, jesmo li mi demokracija? Odlučuju li u Italiji Talijani ili Nijemci i Francuzi? Ovo je s mojeg stanovišta potpuno nevjerojatno. Mogli su nam odmah reći da ne gubimo vrijeme. Problem je što su kreditne agencije bile zabrinute zbog jednog čovjeka koji je trebao biti ministar ekonomije i financija. Investitori su bili zabrinuti, to je na stvari. Pa recimo onda i to. U ovoj zemlji besmisleno je ići na izbore jer o vladi odlučuju bankarski i financijski lobiji. Više od 50% glasova Talijana stoji iza nas. Na koncu se uvijek nađe neki način da se to blokira. Europa izvodi institucionalni državni udar. Čuo se i komentar liderice francuske desnice Marine Le Pen. Na ministarskom sastanku u Briselu članice Unije izrazile su nadu da će Italija dobiti stabilniju i proeuropsku vladu. No kako sada stvari stoje, ni Liga, a ni Pokret Pet zvijezda neće tako lako odustati. A čini se ni oni koji su im dali glas. Ivana Dragičević, N1. Sjeverna Koreja ima sjajan potencijal. Jednog dana bit će velika ekonomska i financijska nacija. Kim Jong-un slaže se sa mnom i to će se obistiniti. Objavio je to američki predsjednik Donald Trump nakon što se američko izaslanstvo jučer u demilitariziranoj zoni susrelo sa sjevernokorejskim dužnosnicima u sklopu pripreme samita najavljenog za 12. lipnja u Singapuru. Iako su se povišene tenzije od prošlog tjedna smanjile, zahvaljujući novoj intervenciji južnokorejskog predsjednika koji se susreo i s Trumpom i s Kimom, još uvijek postoji veliki jaz između onoga što dvije strane samitom žele postići. Potpuna denuklearizacija i mogućnost kontrole procesa nešto je na čemu Washington inzistira. Pyongyang pak čini se traži čvrsta i mjerljiva jamstva da će režim biti zaštićen ako se odrekne svog dosadašnjeg važnog instrumenta očuvanja na vlasti i pozicioniranja prema svijetu. Južnokorejski predsjednik najavio kako bi i on mogao nazočiti samitu u Singapuru. Tvrdi da je osobni kontakt predsjednika dviju Koreja dragocjen za rješavanje budućnosti. Mamadou Gassama, 22-godišnji Malijac koji je spasio četverogodišnje dijete od pada s balkona u subotu u Parizu, postaće naturalizirani Francuz i raditi kao vatrogasac, rekao je francuski predsjednik Emmanuel Macron kojega jutros primio u Elizejskoj palači. 22-godišnji Gassama u Francusku je stigao iz Malija prije nekoliko mjeseci u potrazi za boljim životom. Dodijelivši mu predsjedničko odličje za hrabrost, Macron je obećao reguliranje dokumenata za boravak i francusko državljanstvo. Snimka Gassame koji se brzo penje uz fasadu četverokatnice kako bi stigao do djeteta koje je visjelo s bankona, brzinom svjetlosti proširila se društvenim mrežama. Gassama je prozvan nacionalnim herojem, primjerom Spider-Manom 18. arrondismana, dijela grada u kojem se spašavanje odigravalo. Uskoro je pretvoren u nacionalnog junaka, uspostavilo se da nema ni regulirane papire za boravak, pa je uslijedio i poziv od francuskog predsjednika. Sam Gassama novinarima je opisao trenutak u kojem je reagirao i spasio dijete. Il y a les voitures qui l'ont en train de faire klaxonner.
We came here to watch the football match at a restaurant. I saw a lot of people yelling, cars were honking. I got out and I saw the child who was about to fall from the balcony. I like children, so I will hate to see him get hurt in front of me. I ran and I thought of ways to save him, and thank God I scaled the front of the building to that balcony. Nedavna istraživanja pokazala su kako turisti u Hrvatskoj sve više troše i nisu im dovoljni samo sunce i more. Stoga je na obali sve više novih ponuda. Najnovija je Western selo izrađeno u kamenolomu u Žrnovnici pored Splita. Upravo u tijeku i svečano otvaranje sve prati naša Jelena Tešija. Jelena, što sve nova atrakcija nudi turistima? Ilija, ovdje se uistinu može osjetiti dašak Amerike, starog zapada i nekog drugačijeg svijeta. Dolina smrti, kako ima ovog cijelog kompleksa, u sebi sadrži i ovaj kaubojski ranč koji je izgrađen po uzoru na američke rančeve. Ovdje će se, kažu nam voditelji cijelog projekta, održavati različite priredbe koje će biti nalik na scene iz akcijskih filmova. Naravno, glavna atrakcija, glavne zvijezde svega ovoga zapravo su plemenite životinje, odnosno konji. Ovdje ih ima oko 15-ak, kažu nam iz konjičke udruge. Ovdje će se također održavati različite škole jahanja. Posebna pozornost posvetit će se djeci koji će imati različite radionice. Neke od njih bit će vezane uz energetike i robotiku. Tako da svi oni turisti koji se zasite plaže mogu ovdje u Žrnovnicu na prostoru bivšeg kamenoloma doći i uživati u jednoj sasvim drugačijoj vrsti zabave. Pa ljudi dolaze stvarno iz cijelog svijeta. Zadnji gosti su bili Finci i Šveđani. Imali smo Njemce, imali smo Amerikance, baš Francuze iz svih krajeva. Doveli smo već jednu grupu djece i ljudi na jedan određeni nivo, a cilj je na jesen sa suradnjom sa Hrvatskim konjičkim savezom polagati za jahače licence tu kod nas na našem ranču. Radili smo ture prema gornjoj po strani, tu po kamenolomu, pa ljudi su oduševljeni s ovom lokacijom. Izgleda malo drugačije kao u Teksasu i prekrasan je pogled na more s južnu stranu. Da nije bilo ovoga požara prošlu godinu, pogled bio još ljepši, a sad je takav kakav je. Uvijek je dobro da ima raznolikog sadržaja i da ima raznih manifestacija da svi, da svako nešto može pronaći, pa od djece do obitelji, do mladih. Tako da evo, ovdje sada ćemo danas vidjeti konje i neku stvarno drugačiju, lijepu, kako bi nazvali, manifestaciju. I oni to namjeravaju raditi cijelo ljeto i mi ćemo ih podržati. Koliko god budemo mogli, ćemo zajedničkim snagama ulagati u ovaj dio grada. Iako djeluju još od 11. mjeseca, tek danas su svečano otvorili sva vrata. Na ovom svečanom otvaranju okupilo se oko 100-tinjak poklonika jahanja, ali i svih onih željnih vidjeti što će tu istinu moći očekivati u narednim mjesecima. Organizatori, voditelji cijelog projekta kažu kako su oni prvi prepoznali potencijal ove lokacije koju ona ima, s obzirom da su nju turisti ranije posjećivali, jer se ovdje između ostalog snimao također i dio serijala Game of Thrones. I oni za kraj poručuju svima kako će ovdje uistinu biti jedinstvena ponuda na području cijele Hrvatske, ali i ponuda koja će svakako obogatiti program turističke ponude cijele Južne Dalmacije. S divljeg zapada pokraj Splita javila se Jelena Tešija. I Music Festival, koji se održava na Jarunu od 25. do 27. lipnja, već godinama uz velike strane zvijezde promovira i hrvatske izvođače. Najveća domaća zvijezda ove godine svakako su Jinxi, no bit će tu još atraktivnih bendova. Mateja Dominiković. Popularni Jinxi zaključili su spektakularni line-up In Musica za koji je ostalo još jako malo ulaznica. I zapravo nas to jako veseli da da skinemo tu taj teret s leđa i da konačno dođemo i nastupimo na In Musicu, a i općenito volimo festivale. Tako da sviđa nam se ta malo hipijevska situacija, puno bendova, puno stage-eva i livada je otvoreno. Puno ljepše svirati na otvorenom nego u nekim zatvorenim prostorima. Jinxi su ušli u 25. godinu svog postojanja. Opet i previše.
Pa ne mogu baš izdvojiti nešto sad spektakularno. Nismo dobili Oscara ili nismo, ne znam, šta znam, nama je bitno da mi trajimo i živimo. To je takav život, ono, da god imaš pjesmu, možeš svirati koncerte, dotle band traje, tako to ide, od spota do spota, od ploče do ploče. Uz Jinxe, posjetitelji ovogodišnjeg In Musica imat će priliku vidjeti i čuti još podosta imena s ambiciozne domaće scene, poput bendova Šumski, She Loves Pablo, Dan Mos Rush ili Irena Žilić. Među njima našao se i 2 godine star band Lika Colorado, kojima je ovo prvi puta na In Musicu, koji će iskoristiti kao odskočnu dasku. Gle, mislim, svi volimo te priče o malim underdog festivalima koji kroz godine postanu ono vodeća glazbena sila na kontinentu zapravo. Sad su ih stavili među najvećim festivalima u Europi i sad svirat tamo sa takvim imenima, uopće vidi plakat i da na plakatu piše Queens of the Stone Age, Interpol. I Lika Colorado mi je već samo po sebi ono, uspjeh. Sad da ni ne zasviramo tam, nakon što sam vidio ime benda svog na plakatu Dog Festivala s tim izvođačima, to mi na neki način dovoljno. Ko da smo već odsvirali? Mislim, nismo i jedva čekamo, ali onak, wow, to je velika stvar. Naši bendovi isto tako raduju se i ovim svjetskima. Vola bi David Byrne vidjeti. Dobro, Nike, to gledala sam ga i uvijek ga volim vidjeti. I, ne znam, St. Vincent me zanima kako zvuče uživo i šta, znaš, šta još ima interesantno. Ja nisam ni zapamtila koliko, Queens je obavezno, da. Zadnji put kad sam ih gledala nije baš bio dobar razglas, pa bi sad voljela vidjeti to kako treba. Ja se nadam da će to zvučati dobro. To je super band. David Byrne mene uvijek veseli, prije svega zato što je svaki put napravi nešto drugo. A Queens of the Stone Age, naravno. Već sam ih gledao, to isto im music organizirao kad su prvi put, ne, drugi put, ali kad sam ja prvi put ih gledao. Ja to čekam da ih vidim, opet ovaj novi bum je sjajan. Na već dobro poznatoj lokaciji zagrebačkih Jarunskih otoka od 25. do 27. lipnja 2018. još jedno izdanje In Music Festivala donosi sve spomenute autore. Matea Dominiković, N1, Zagreb. Sportske minute donosi Antonija Baković. 20 dana ostalo je do prve utakmice hrvatske nogometne reprezentacije na svjetskom prvenstvu u Rusiji. Igrači izbornika Zlatka Dalića odrađuju prvi dio priprema u Rovinju, gdje su i danas odradili trening unatoč velikoj vrućini. Dobra vijest iz kampa je da se nitko od igrača ne žali na ozljede, te svi s nestrpljenjem očekuju da se pripremama priključe i trojica nogometaša koji su u subotu igrali finale Lige prvaka, a to su Lovren, Kovačić i Modrić. Oni bi se momčadi trebali priključiti najkasnije do četvrtka i pojačati Dalićev kadar, za kojeg veznjak Milan Badelj kako izaziva strahopoštovanje. Imamo nevjerojatno jaku podlogu za stvoriti jednu ekipu koja bi se jako puno reprezentacija na svijetu trebala bojati. Mladi hrvatski nogometaš Ante Ćorić novi je igrač Rome. Talentirani veznjak prošao je liječnički pregled i potpisao ugovor na 5 godina s talijanskim velikanom. Dinamo će od transfera zaraditi 7 milijuna eura uz mogući bonus od još milijun, dok bi Ćorić trebao zarađivati oko 1 milijun eura po sezoni. Deseci tisuća ljudi dočekali su jučer igrača Real Madrida na ulicama glavnog španjolskog grada, nakon što su u subotu osvojili svoj 13. naslov pobjednika Lige prvaka. Kapetan Sergio Ramos tradicionalno je španjolskom zastavom pokrio kip Božice Cibeles, a zatim se proslava preselila na Santiago Bernabeu, gdje je svoje sportske heroje gledalo 70 tisuća navijača. Najviše pozornosti izazvao je Cristiano Ronaldo, kojem su tribine i suigrači skandirali da ostane u Realu. Hvala vam od srca, za mene je ovo vrlo važno. Osjećam se ugodno i osjećam strast koju mi pokazujete kako na utakmicama, tako i na ulici. Ovi igrači i članovi stručnog stožera me motiviraju da se svakog dana poboljšavam kao igrač kako bih dao najbolje od sebe. Nezaustavljivi LeBron James odvojio je svoje Cleveland Cavaliers do velikog NBA finala. U odlučujućoj utakmici finala istoka James je odigrao svih 48 minuta, te pritom zabio 35 koševa, čemu je dodao 15 skokova i 9 asistencija za pobjedu Clevelanda 87-79. Kod poraženog Bostona najbolji je bio rookie Jason Tatum s 24 poena, a 17 poena zabio je i Al Horford, no njihov učinak nije mogao sakriti loš postotak šuta za tricu, koji ih je na kraju koštao pobjede. Celtics ima je ovo prvi put u povijesti da su izgubili u seriji nakon vodstva od 2-0, dok će Cleveland i četvrti put zaredom igrati veliko NBA finale, gdje čeka pobjednika 7. utakmice finala zapadne konferencije između Houstona i Golden State-a. Mnogo toga mi prolazi kroz glavu u ovim trenucima. Na nas se tijekom
tijekom većeg dijela sezone nije računalo, ali negdje u vrijeme prelaznog roka odlučio sam izvući iz ove sezone najviše što mogu. Svakako veliki uspjeh za našu ekipu. Nakon 2-0 što smo gubili, vratili smo se. I eto, sedma utakmica odlučujuća ovdje u TD Gardenu. Šta reći, kralj je kralj i nezaustavljiv je. Na drugom Grand Slam turniru sezone Roland Garrosu osma nositeljica Petra Kvitova pobjedila je s 3-6, 6-1, 7-5 88. igračicu svijeta Veroniku Cepede Roig, te tako izborila drugo kolo turnira. To nije uspjelo našoj predstavnici Ani Konjuh, koja je izgubila od Španjolke Carles Suarez Navarros uvjerljivih 6-0, 6-1 za samo 42 minute igre. Konjuh je u ovom meču imala samo 6 izravnih poena i 18 neforsiranih pogrešaka, za razliku od njezine suparnice koja je ostvarila 15 vinera, a samo 7 puta pogriješila. Bio je to prvi nastup Ane Konjuh nakon šestomjesečne pauze zbog operacije lakta. Bilo je dosta ovih 40-30 juice gameova, ali mislim, ona je iskusna igračica, ja sam joj puno toga dala danas, jednostavno iskoristila prilike. Trebala sam biti možda više agresivna, ali mislim, jednostavno nisam, možda sam malo istisla i psihički i fizički. U muškoj konkurenciji Borna Ćorić bio je uspješniji te je slavio protiv iskusnog Njemca Filipa Kohlschreibera sa 6-3, 3-6, 6-3, 6-4. Antonio Baković, N1. Vruće s povremenim pljuskovima, takvu vremensku prognozu najavljuje Teja Blažević. Dragi gledatelji, dobra vam večer. Ako je suditi prema sparnim noćnim satima u Dalmaciji, gdje je već nekoliko noći, 23 danju i više od 30, ljeto je tu. Ljetni dojam narušavaju povremeni konvektivni razvoj na oblake koji pokazuju koliko je atmosfera nestabilna, zato jer je bogata vlagom. Zbog izražene vlažnosti i visokog broja stupnjeva, mnogima bi noć nadolazeća mogla biti neugodna, osobito na jugu Jadrana. Vidimo gdje će biti malo oblačno kao i diljem zemlje. Oblaci će se jače formirati tek u sjeverozapadnoj unutrašnjosti gdje može biti pljuskova u noći. Sutrašnje prijepodne trebalo bi biti suho diljem zemlje i pretežno sunčano. U drugom dijelu dana na sjeverozapadu kopna, unutrašnjosti Istre i na širem riječkom području izgledan je razvoj oblaka vertikalnog razvoja iz kojih može i pljusnuti i zagrmjeti. Iako vjetar prolazno može pojačati tijekom lokalnih nestabilnosti, sutra će vidimo biti uglavnom mirno. Umjerenim intenzitetom puhat će tek istočnjak i jugoistočnjak u Slavoniji i Baranji, duž obale, bura u noći i ujutro, danju maestral. Strujanje će definirati temperature u noći i ujutro uglavnom u rasponu od 14 do 17 na kopnu, duž obale više većinom oko 20, čak vidimo 22-23 na jugu. Sutra će diljem zemlje biti vrlo toplo i broj stupnjeva bit će od 26 u Gorju do 30-31 u Dalmaciji, ali i na istoku unutrašnjosti. Vruće će ponegdje biti u srijedu i nestabilno, vidimo uglavnom uz pljuskove u Gorju. Drugi dio tjedna bit će još pljuskovitiji, osobito noć na petak, ali petak poslije podne vidimo diljem unutrašnjosti i bit će nešto malo manje toplo. Gledali ste Dnevnik N1 televizije. Ostanite uz naš program. Gost Petra Štefanića u presingu u 20 sati je konceptualni umjetnik Siniša Labrović, koji je nedavno privukao pozornost neobičnim performansom u kojem je prikupljao potpise da se od progona zaštite svećenici pedofili. Sve vijesti pratite i na našem portalu. Ugodne večer.